o zanimljivu Dragon Ball teoriju koja glasi Mogu li Vegito i Gogeta koristiti Genki Damu? I da se vršam pozdrav Mr. Deku, a mi krećemo sa novu za vrlo zanimljivu teoriju. U redu onda dokaze upućuju na to da Vegito i Gogeta doista mogu koristiti Genki Damu. Genki Dama koji je Goku naučio kod Kinkaja, već je jasno da Gogeta je Vegito ili miješaju napade ili čine ga ili verzijom ili čine potpuno novu tehniku. Ja ću potvrditi jer su moji dokazi hipotetični. The Stardust Breaker ili Soul Punisher je kao energetska sfera klas klasificirana u istom dijelu kao duhovna bomba. Iako dijelo drugačije od spinning bombe, ona, iako djeluje drugačije od spinning bombe, isparava tijelom, odmah i uništava je potpunosti činjeći ih slabim procesu. Goku koristi sličan potez protiv Metakulera, poznato kao Kigdan koji je sličan Gekidami i Stardust Breakeru, kao što eksplodira tijelo entiteta na kojim se koristi. To pokazuje da su Stardust Breaker i Spirin Bomba doista isti, što znači da Gogeta, hipotetski i fuzijski, Ples Goku i Vegete može koristiti Genkidamu što se tiče Vegetova, mač duhova duhovni mač nije realan kao duhovna bomba, ali jedna sličnost su njegove destruktivne sposobnosti. Obje su obje mogu isparavati tijelo žrtve onog trenutka kada ga dodignu, što pokazuje da postoje sličnosti, ali nisu potpuno iste kao što duhovni mač nije sadržan na dobroj ili lošoj formi. To je to što ukazuje na dokaze koji pokazuju da Vegeta i Gogeta su sposobni izvoditi tenku duhovne bombe. Ako je vaše pitanje o tome je li njihova fuzija dovoljno čista za izvođenje tehnike bombardiranja duhom, rekao bi da je to zato što je Vegeta bio u bus Sagi kao što, je, kao što su zvi borci pitali Shenrona da ožive sve dobro namjerne osobe, što znači bilo koju fuziju gokoje Vegete, tako da se može izdvojiti tenka duhovne bombe. To je to što se tiče ovog videa, dosta većeg videa, srdačan pozdrav.